U mjestu Đulovac, u blizini Virovitice, požeški biskup Antun Škvorčević jučer je blagoslovio novo uređeni pastoralni centar katoličkih škola Požeške biskupije. Na obredu blagoslova uz predstavnika biskupijskog ureda za katoličke škole Ivicu Žuljevića sudjelovali su ravnatelji, vjeroučitelji i duhovnici, te stručni suradnici katoličkih škola iz Požege, Novske i Virovitice. Pozdravljajući nazočne, biskup Škvorčević rekao je kako su pozvani u Đulovac da se upoznaju s ovom zgradom za susrete svih vjernika, a još više s mogućnostima koje ona nudi. Istaknuo je kako je njezina prvotna namjena održavanje susreta kojima će se izgrađivati identitet katoličkih škola, ali je, istaknuo je biskup, otvorena i za potrebe drugih skupina vjernika. Otvaramo ovaj prostor ponajprije za djelatnike katoličkih škola, to znači i obitelji njihove. A onda, naravno, da je otvoren prostor i za sve učenike, a onda imamo u blizini i organiziran već jedan kamp u kojemu već neki djelatnici naših škola organiziraju određene programe, pa u suradnji s tim kampovima također želimo promaknuti pojedine sastavnice izgradnje identiteta katoličkih škola učenicima. K tome smatram da je jako dobro ovdje u ovom prostoru organizirati isto ili otvoriti barem mogućnosti za pastoral mladih. To će uz dom Svetoga Augustina koji imamo u Velikoj pridonijeti da cjelovitije možemo pastoralno djelovati s obzirom na obitelj, djecu i mlade. Biskup Škvorčević pozvao je sve okupljene da uvijek iznova promišljaju kako u Božji svijet mogu uključiti sebe, a onda i djecu i mlade koji su im povjereni. Nakon blagoslova uslijedio je radni dio susreta, na početku kojega je Ivica Žuljević, predstavnik Biskupijskog ureda za katoličke škole, predstavio personalne promjene u katoličkim školama Požeške biskupije, a potom su ravnatelji podnijeli izvještaje o protekloj školskoj godini, postignutim uspjesima, te su iznijeli izazove i mogućnosti koje nosi predstojeća godina. Biskup je zahvalio ravnateljima i drugim djelatnicima za sve što nastoje činiti u školama, te ih podsjetio na njihovu važnu ulogu i odgovornosti koje ona uključuje.